Ovo nije bila naša inicijativa, mi smo ju samo kolegijalno kao jedan dobar oporbeni klub podržali, kao što smo podržali i sve inicijative do sada. I ako pogledate koji klub i čiji zastupnici su ostali do onih sitnih noćnih sati, najčešće do 4 ujutro, e to smo uvijek bili i svaki puta bili mi. A ima li smisla pokretati ovakve interpelacije, ovakve prijedloge opoziva, to isto kao da me pitate ima li smisla uopće izvještavati i pisati o svemu onome o čemu pišu medije, jer isto se praktički ne događa ništa. Afera za aferom, SMS za SMS-om, AP za AP-om i opet ništa. Dakle, odgovor glasite kako ima. Ovo je pokazatelj da postoji otpor. Postoji otpor. Dok god postoji otpor, postoji i nada. Mi nismo krivi za to što se broj oporbenih zastupnika zapravo smanjio u odnosu na broj koji je postojao u trenutku konstituiranja Hrvatskog sabora. Činjenica je da za sve oporbene prijedloge, za sve oporbene amandmane glasa koliko? 50 do maksimalno 55 oporbenih saborskih zastupnika. I to je također danas tema. I o tome ćemo govoriti i prozivati sve one koji navodno su dio oporbe. Nema ih u sabornici niti kad se raspravlja, nema ih u sabornici niti kada se glasa. Ali to nije naša odgovornost. Mi ćemo biti ovdje, daćemo sve od sebe i ovog puta, a i za sve sljedeće prijedloge i inicijative koje budu dolazili od oporbene strane. Na dan izbora, kad god oni bili, na građanima je da ocijene ko je kako radio i tko se kako ponašao kad je bio u oporbi. Na koga konkretno mislite? Možete li ići? Mogu. Mogu. Dakle, tko su bili zastupnici koji su u trenutku konstituiranja Hrvatskog sabora sjedili na opozicijskoj strani? Za koga danas dižu ruke? Za Andreja Plenkovića. Ko je zadnji na listi preletača i žetona? Gospodin Brkin. A na čijoj listi je on ušao u Hrvatski sabor? Recite vi meni. Dakle, ima ih još. Ima ih još u ovom broju od 50-55 pa do 70 i nešto od kuda smo krenuli prije 2,5 godine.